Bijeljina napreduje, ali su perspektive još mnogo veće, u stvari još mnogo više se želi. Ja mislim da je Bijeljina tek na početku nekog svog velikog uspona. Ja im želim najbolje. Uvjeren sam da su i moje Sarajlije koji su ovdje došle uz Bijeljince i Semberce dali taj mali doprinos. U ostalom, prije nekoliko dana smo bili u Beogradu i ono što smo čuli od predsjednika Vučića i izgradnje autoputa koji će da gradi Srbija, sve ovdje do Bijeljine. Znači, Bijeljina za koju godinu bit će praktično predgrađe Beograda i time se otvaraju potpuno nove, nevjerovatne perspektive za ovaj grad i cijeli region.